Župan posjetio značajne investicije u Zlataru. U Bistri je održan božićni koncert i izložba jaslica. Predano novo vozilo HGSS-u u Zlatar Bistrici. U Mariji Gorici je osigurano dodatnih 60.000 kuna za javni prijevoz. U Samoboru održana zimska škola znanosti i tehnologije. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti Televizije Zapad. U gradu Zlataru u tijeku su radovi na brojnim značajnim investicijama. Neke od njih je u društvu gradonačelnice obišao i župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar, a među najvažnijima se ističe izgradnja nogostupa u Varaždinskoj ulici, kao i obnova Zlatarske Sokolane. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar u društvu gradonačelnice Zlatara Jasenke Augustan Pentek i njenog zamjenika obišao je najznačajnije projekte na području grada, ukupne vrijednosti 32 milijuna kuna. Budući da znamo da naš proračun je puno manji, tako da smo evo i ove godine dobili sredstva 13,8 milijuna kuna, što je duplo od našeg proračuna izvornih sredstava. Naravno, ove sva investicije smo napravili uz pomoć europskih fondova, uz pomoć ministarstva i Krapinsko-zagorske županije, naravno i sredstvima grada. Jedna od važnijih investicija je izgradnja nogostupa u Varaždinskoj ulici. Radi se o jednoj veoma frekventnoj prometnici i iz tog razloga je grad Zlatar pripremio projektnu dokumentaciju izgradnje pješačke staze i uređenje oborinske odvodnje. S obzirom da je ulica dosta i prometna, kako bi povećali sigurnost prometa, u ovaj projekt uključila se i Županijska uprava za ceste. To je zapravo jedan nastavak, kontinuitet naših ulaganja u županijske ceste. Nakon što je počena modernizacija D24 na području grada Zlatara za vrijeme ministra Siniše Hajdaša Dončića, sada je vrijeme i da kroz gradske ceste, znači ono što je u nadležnosti grada Zlatara, ali isto tako ono što je u nadležnosti županije ili županijskih uprava za ceste, moderniziramo. Obilazak je započeo Zlatarskom Sokolanom, a obiđeni su i dječji vrtić Uzanica te gradsko parkiralište ispred zgrade suda. Po običaju i ove godine, KUD Bistra pripremio je božićni koncert za svoje mještane i publiku, u što su uključene sve sekcije. Predstavljena je također izložba brojnih jaslica, čak i onih džepnih. U župnoj crkvi Svetoga Nikole biskupa u Bistri održano je druženje uz koncert tradicionalnih božićnih pjesama i napjeva u izvedbi Kulturno-umjetničkog društva Bistra. Kulturno-umjetničko društvo Bistra svake godine već tradicionalno za svoje mještane i svoju publiku priprema jedan božićni koncert na kojem nastupaju sve naše sekcije, od najmanje grupe do najvećih i naš orkestar. Božićni repertoar, ovoga cijelu jesen marljivo vježbamo za taj koncert ovoga i to nam je jedan od dražih nastupa tokom godine. Osim koncerta predstavljena je izložba božićnih jaslica i kinča bistranskog kraja uz prigodu prodaju minijaturnih jaslica, kinča i publikacije Božić u Bistri u pripremi udruge Eko muzej Bistra. Dva rada od prijašnjih godina, velika i ove godine po prvi put sam išao na jednu minijaturu. To su barokne jaslice iz Bistre u drvenim malim kuticama 5x9 cm. Jaslice su od drveta. Figurice dolaze iz jednog poznatog talijanskog ateljeja i ja nažalost nemam vremena raditi sam figurice, ali recimo ideja se rodila da napravim te male minijaturne jaslice ili kako su ih već prozvali džepne jaslice, da mogu uvijek ići sa vama gdje god hoćete, a s druge strane treba 16 sati za jedan takav rat od nanošenja boje, od sušenja, od lijepljena baroknih detalja. Kulturno-umjetničko društvo Bistra već nekoliko godina broji čak 100-tinjak članova, što ga uvrštava među brojnije udruge na području općine. Ove godine naglasak koncerta, a osobito izložbe, stavljen je na obitelj. Novo vozilo HGSS u Zagorju donacija je županije za izniman doprinos Hrvatske gorske službe spašavanja zagorskoj sigurnosti. Zbog velikog broja potraga koje imaju godišnje, u potrebi su za kvalitetnijom opremom. Krapinsko-zagorska županija uručila je kod zgrade HGSS-a u Zlatar Bistrici ključeve novom vozilu Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja. Imamo jako puno potražnih akcija, evo samo prije mjesec dana, u 6 dana imali smo 5 različitih potražnih akcija.
tako da se iskazala potreba za službom, jer mi, iako se zovemo Gorska služba, pokrivamo sav neurbani prostor, a za to nam je potrebno na kvalitetno sjedište kao što je ova zgrada, isto tako vozila i ti pick-upovi su uistinu ono nama potrebni i za izviđanje i za prenos opreme ljudstva, a onda u pojedinim slučajevima može biti za prenos unesrećene osobe. Župan Kolar zahvalio se HGSS-u na svim akcijama koje su provodili kroz ovu godinu u Krapinsko-zagorskoj županiji, ali i u cijeloj Hrvatskoj. Na danima civilne zaštite je u izvještajima rečeno da im treba obnoviti vozni park. Mi smo odmah reagirali i danas je novi automobil ovdje pred vama. Njegova vrijednost je negdje oko 225.000 kuna, ako se ne varam, i to će u roku od 36 mjeseci po ratama preuzela na sebe Krapinsko-zagorska županija i otplatiti. Načelnik općine Zlatar Bistrica Žarko Miholić rekao je da se radi o iznimno kvalitetnim ljudima koji doprinose općini, županiji i regiji. Cilj je postaviti jednake uvjete preživljavanja za sve građane Krapinsko-zagorske županije. U općini Marija Gorica održala se sjednica općinskog vijeća. Osim rebalansa proračuna od važnih točki, valja istaknuti usvajanje točke prihvaćanja povećanja članarine za LAK Sava te pomoći financiranja Meštrović prijevoza. Na sjednici vijeća općine Marija Gorica vijećnici su usvojili točku o pomoći pri financiranju Meštrović prijevoza u trajanju od 3 mjeseca. Iznos koji će se izdvojiti za navedenu pomoć je 60.000 kuna, a nakon 3 mjeseca financiranje prijevoza trebale bi preuzeti Zagrebačka županija. Vi znate jako dobro da sam ja na zadnjem vijeću izjavila da 410.000 kuna godišnje izdvajati za prijevoz je katastrofa i mi to više ne možemo, jer je to nama, ako grad Zagreb izdvaja 7% za prijevoz, a Marija Gorica 10% iz proračuna naših proračunskih novaca, mislim da to je jako, jako puno. I večeras ponovo smo dobili od njega zahtjev i ugovor za 3 mjeseca su financirani još dodatni 20.000 kuna. Evo, s obzirom smo svi skupa pametniji, malo raslađene glave, donijeli smo takvu odluku da ćemo još dodatno financirati ta 3 mjeseca, jer nakon toga bi trebalo preuzeti prijevoz Zagrebačke županije. Vijećnici su prihvatili povećanje članarine Laga Sava za narednu godinu. Imali smo do sad po stanovniku 1 kunu, znači to je bilo 2300 kuna godišnje, sad je to naraslo na 6000 kuna. To je s obzirom da su naše područja, 2 OPG-ovca dobili podršku što se tiče kupnje ili traktora ili nekih strojeva, i također smo mi dobili novce za dječje igralište, pa mislim da i vrijedi dalje biti član Laga Sava. Za kraj valja istaknuti kako je općina dobila i građevinsku dozvolu za ŠRC Kraj Doljni, nakon koje slijedi borba za europski novac, istaknula je načelnica Jančić. Zimska škola znanosti i tehnologije održala se prošlog vikenda u Samoboru. Tema ovogodišnje škole bila je zaštita prirode i voda u kršu, a cilj joj je gurnuti djecu u znanstvene vode. Cilj Samoborske zimske škole znanosti i tehnologije je pobuditi interes djece za prirodoslovna i tehnička područja, odnosno STEM područja. Djeca će naučiti na koji način pratimo različite okolišne parametre, znači koje instrumente koristimo, koje znanstvene metode i kako zaključujemo o tome šta se zbiva u okolišu. Tema ovogodišnje škole bila je zaštita prirode, te se naglasak stavljao na krš. Krš zapravo u prirodi je jedan od najkompleksnijih sustava, i ako vam neko zagađenje tipa mazuta i bilo kakvo drugo vrsto zagađenja uđe u podzemlje, to može se ne stotine, nego kroz 1000 godina zadržavati u podzemlju, postepeno kontaminirati prije svega pitke vode, što je ključni resurs 21. stoljeća. Ipak je naglasak bio na djeci i privući ih u STEM područje, pa su učili kako razmišljati kao znanstvenik. Ideja je djecu učiti o osnovnim konceptima kako znanost funkcionira, kako funkcionira znanstvena metoda, kako se dolazi do relevantnog znanstvenog zaključka, kako koristiti izvore informacija itd. Po svemu sudeći, djeci se svidjela škola te su puno toga naučili. Najviše mi se svidjelo ovo što sad radimo. Moramo stavljati neke sličice na neko mjesto gdje govara.
i preporučila bi svoje djeci da dođu i da budu zajedno s nama. Sudjelovanje bilo je besplatno, a s obzirom na dječji interes, moguće je da se pokoje dijete odlučilo ići u znanstvenom smjeru. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.